Na području zapadne Hercegovine, a i mnogo šire od tog dijela Bosne i Hercegovine, na stotine je od pogleda zaklonjenih, prirodno nastalih zatvorenih depresija duž planinskoga prostora, na kojima se još u davna vremena okupljao hrvatski puk nošen duhom vjere i zajedništva, boreći se da opstane na svom težačkom putu života, podigne obitelj, pomogne bližnjemu, ostavi u nasljeđe što je sam baštinio, a i stekao. Ta mjesta, zvana misišta, odigrala su značajnu ulogu u očuvanju njegova identiteta, jer na tim se mjestima Bogu molilo, upoznavalo, razmijenilo što je život dao, zaigralo, zapjevalo, nazdravilo i tako stoljećima. Već prije konačne okupacije Bosne i Hercegovine od strane osmanske vojske su brojni samostani bili uništeni, brojne crkve bile srušene, a pogotovo dakako u tim prvim vremenima u 16. stoljeću. Zadnje crkve koje se spominju u Hercegovini su s kraja 17. stoljeća. Mise su se slavile po grobljima, po skrivenim docima. Mise su se slavile u pećinama i o ovoj pećini za nas postoji pisani tragovi, pisani dokazi, stari više od 300 godina, iako se misa tu slavila i prije toga. I ta mistišta, to su izvori naši, to su naše katedrale kojima je pokrov nebo. I onda Mažuranović nam pomaže da mi to nekako bolje shvatimo u pjesmi, pa on kaže ovako: crkva mu je divno podnebesje, mislim o fratu koji je došao među narod, oltar časni brdo i dolina, tamjan miris što se k nebu diže, iz cvijeta, iz bijela svijeta, iz krvi za krst prolivene. Valja napomenuti da je sve do 1735. nadležni biskup za zapadnu Hercegovinu bio makarski biskup. Budući da je Duvanjska biskupija izgubila svoga biskupa, znate da je u 17. stoljeću bilo krvavih ratova na ovim prostorima, pogotovo je bio prvi rat, kandijski krvav, pa onda nakon toga Morejski rat i nakon toga Mali Morejski rat koji je završio 1718. godine i tada se ljudi u ove krajeve počinju polako vraćati iz Mletačkog prostora kamo su bili pobjegli u vrijeme tih ratova. Mislištva postoje na svim onim prostorima gdje nije bilo crkva. To su mjesta koja su Franjevci u novije vrijeme, u drugoj polovici 20. stoljeća opet izvukli, recimo to tako, iz naftalina, napravili su tu neke kapelice i tu se slavi jedanput godišnje misa u spomen na ta stara stoljeća, kao što je slučaj i ovdje u Bukovici. I onda je narod tu se okupljao, Boga slavio, sakramente primao. Ja bih rekao, i da kad dođe kući, koji su ostali, pitali su kako kod mise. Oni kažu, i tebi dio od mise, i tebi Bog da duševno spasenje. I onda uvijek se govorilo sadržaja evanđelja, propovjedi fratarske, tako je da na neki način prenosilo se. To su bili mediji. Narod je postao medij. Ljudi su to živom riječju prenosili i svjedočili. Ti je zamirio, biraj, ne čekaj, ne spavaj, ne drijemaj. Biraj, ne čekaj, ne spavaj, ne drijemaj. U kolu su lipi pari, jedan veći, jedan manji. Bile, Bukovica, Krstivode, Misarda, Bristovica, Biloševica, Otar. Među mnogima svjedoci opstanka na kojima se i danas narod okuplja. Misišta su mjesta duhovne stvarnosti našeg naroda u Hercegovini. Mjesta na kojima se dijelilo sve, društvene mreže onoga vremena. To su mjesta u kojima su se mladi jedne s drugima upoznavali, a na kojima su nastajale nove obitelji. Cijelokupan život se odvijao na tim mjestima. Ta misišta su davala snagu, davala su okrepu narodu, vraćala su radost i vraćala su snagu u život.
način na koji su svećenici i biskupi kada bi dolazili, slavili svete mise na tim misištvima, koji postoji desetine, stotine, je bio taj da su oni sa sobom nosili jedan prijenosni oltar. Mi još uvijek čuvamo nekoliko prijenosnih oltara. Imamo ih u našem samostanu u Mostaru 7, 8, 10, od kojih je ovaj najvrijedniji. Imamo na zadnjoj strani natpis na latinskom jeziku, on je slabo vidljiv, na kojem piše da je taj oltar posvetio apostolski vikar, biskup fra Augustin Miletić 1820. godine i darovao ga jednoj župi u Hercegovini. I ugradio u njega sve te moći mučenika, svetih Kasta i Firmina. Ovakvih prijenosnih oltara u Bosni i Hercegovini bilo je 100, 150, ne znam točno koliki broj. Oni su morali biti ovakvi jer su ih svećenici nosili sa sobom. Međutim, biskup, za jednoga znam sigurno, to je upravo ovaj biskup, fra Augustin Miletić, je imao svečani prijenosni oltar. On izgleda kao kutija. Taj prijenosni oltar biskupa Miletića, svečani, prekrasni, lijepi, se čuva u samostanu na Gorici u Livnu. Koliko su god misištva i svećenici takvim ustrajnim radom kroz stoljeća uspjeli sačuvati katoličanstvo, u tolikoj mjeri se sačuvalo i hrvatstvo. Hercegovina prije bila hunska zemlja, prije toga Zahumlje i kršćanstvo je u ovo vrijeme došlo iz apostolskih vremena. Mi iz prvih kršćanskih vremena imamo preko 35 ranokršćanskih crkava i bazilika na području Hercegovine. Taj suživot s crkvom nit je koja sve povezuje i ne prekida se. Koliko god Božjih hramova bilo porušeno i zapaljeno kroz povijest, opstao je duh koji čovjeka nosi dalje. Mnogo je spomenika kulture koji govore o tom suživotu od davnine. Najstariji očuvani spomenik pisan na hrvatskom jeziku, mješavinom glagoljice i starohrvatske ćirilice, bosančice, na području današnje Bosne i Hercegovine, je humačka ploča iz 12. stoljeća, izložena u muzeju Franjevačkog samostana Svetog Antuna Padovanskog na Humcu. I ovaj samostan je obnovljen, ja bih rekao, zahvaljujući humačkoj ploči. To je natpis u jednoj crkvi, u jednome mjestu i o graditeljima. Kaže ovako: u ime Oca i Sina i Duha Svetoga, ovo je crkva Arhanđela Mihovila, koju zida uskrsni sin Bretov u župi Urun i njegova žena Pavica. Ali to je napisano okolo kružno. To je misna nakana. Ovo ćemo misu danas prikazati za Uskrsmira, sina Bretova, koji nam je sagradio ovu crkvu i njegovu Pavicu. Nema datacije na svoj, ali taj Bret nam daje ključ da mi nađemo kad je to bilo. U Dubrovačkom arhivu Pavo Vanđelić je pronašao toga Breta. Taj dokument je zapisan 1185. godine. Veselu me rodi moja mati, pa joj mogu uvijek zapjevati. Među mnogim prapovijesnim lokacijama u Hercegovini neke su imale poseban značaj. Jedna od njih je Zlatna Gomila, pored koje je postojalo naselje u brončanom i željeznom dobu. Zlatna Gomila je primjer pozicioniranja obrednog mjesta u krajoliku u odnosu prema suncu. U vrijeme ravnodnevnice, gledano s te točke, sunce zalazi na zapadu u središtu sedla koje se nalazi između dva paralelna vrha gore Crnica. Slične fenomene možemo vidjeti na nekoliko drugih lokacija, što u pličem, što u dubljem zaleđu istočno-jadranskog zaobalja. Za razliku od te lokacije, neka mjesta u okolici Mostara preslojena su kršćanskim sadržajem. Najviši vrh gorsko-planinskog područja koje se naziva Bile je Jastrebinka. Promatrano iz određene prostorne visinske perspektive, s tim vrhom u jednom trenutku se poravnava paralelna uzvisina, susjedno brdo. U vrijeme zimskog solsticija rađa se sunce upravo prvog dana novog solarnog godišnjeg ciklusa.
Sva ta gledišta poklapaju se s jednom točkom promatranja, a to je ovo mjesto. Mjesto na kojem je otar ili otarić. Sve ovo govori zapravo o kultu majke zemlje i sunca. Ti kultovi su bili svojstveni za vjerovanje ilirskih plemena, ali su bili bliski i hrvatskom predkršćanskom svjetonazoru. Ta tradicija govori zapravo o ukorijenjenosti u ovaj prostor predaka ljudi koji sebe nazivaju Hrvatima. Ti ljudi su ovdje ljeta provodili sa stokom još u vrijeme dok je Isus hodao zemlju. Ovo su moji djedovi, pradjedovi pravili. To je bio najprije Bare, pa Niko, pa Andrija, pa Niko, pa Andrija, ja sada. To su pokolenja od 1720. I mi bi ovdje izlazili ljeti od 6. mjeseca, 5. i 6. mjesec, pa do 10. mjeseca. Većinom je čovjek ovdje živio od stoke i poljoprivrede. I zato je morao izići iz Grabove Drage ovdje na planinu da bi lakše živio, da bi mogao stoku lakše uzdržavati. Sezonska kretanja sa stokom povezivala su ljude u dinarskom prostoru koji je spajao Hum i Bosnu, piše povjesničar Anto Ivić. Stočarstvo je bilo temelj obiteljskog zadružnog gospodarstva. Opustila su danas ljetna boravišta hercegovačkih stočara. No sjećanje na taj težački, skroman, ali vrlo cijenjen život još živi. Ove slamarice, ovo su služilo većinom kad bi kiše padale. Kad bi ljeti vruće bilo toplo, to bi sve vani na ledini spavalo, stoka je imala svoje torove ovdje. Ljeti bi se većinom kuvao grah, gešlo, krompir, pura, kupus zeleni, možda raštika nekad. Nije to bilo šta si volio, nego šta je bilo. 21 čeljade je bilo u ovoj kući. 21. Morate zamisliti koliki lonac treba za 21 da pojede. Ovdje su majke rađale malo poviše djece. Naše majke su bile heroji. Jer čak je se dešavalo da majka ode kovcan gdje nije imala svekrvu i sve, pa rodi dijete kod ovaca i donese ga u kecelji. Prije je se cijenilo poštenje. Nije snađi se bilo ko danas. Prije je vjerovao čovjek u Boga. I sve je znao u 10 Božjih zapovjedi šta smije, šta ne smije. Ta vjera je nas puno održavala. Kad su bile misišta, u tom narod je bio sirotinja, siromašni. Nije bilo ni odijela, pa su oni u kući dijeli odijela. Misno je bilo jedno, tako da se onda iz kuće oni uvijek odlučivali ko će sljedeće nedelje ići na misu. Misa na misištu značilo je puno, jer tu bi se sastalo sve, rodbina. Ja sam imao 5 tetaka i svi u njih oni bi došli ovdje na misu sa svojom djecom. Pa čak je bilo toliko dođe te rodbine da nemaju kaške. Bilo bi običaj da svaka ta tetka kad dovede djecu i svoju obitelj ponese kaške uza se. Domoljublje je bilo ono što je naše frate ovdje vraćalo. Sjeme mučenika je zalijevano krvlju katolika, duhovna zvanja, to su plod mučenika. Stoga natječimo se u plodovima sudaca i umoba kao što su činili naši stari. Nas je 4 brata bilo, ja sam vidio da mi ne meremo na ovome imetku ili čitluku, da mi ne meremo tu svi živjeti. Ja sam stariji bio i ja sam se prvi otiskuo. Ja sam imao djedu Andru, on je mene gojio da ja bude stočar. Međutim, kad sam ja malo podrestao, 17 godina bilo, ja vičem, ćaći, nema ovdje meni života, ja moram ići u svijet. Kaže on, ajde sine, ali vidit ćeš kakav je tuđega babe kruh. Kad sam završio zidarski zanat, otišao sam 62. u vojsku. Došao iz vojske opet slabo, nema posla, nema slabe plate. I onda sam ja jednog prijatelja našao koji je već bio u Njemačkoj i ja mu rekao, moreš ti meni garanciju poslati. Kaže on, more. Bio sam tamo 20 punih godina, međutim, ja sam vidio šta je tuđina. Da si ti samo jedan broj, pidžama, bauštela, ma nemaš ti od života ništa.
Grabova Draga je 75 lumera imalo. Mi kažemo lumero ili domaćinstvo. Do 65. smo većinom otišli. Po 1,5 čovjek je iz svake kuće bio u inostranstvu. Zaradi što donesi za Božić, odmah ulaže. Ili ljeti, kad dođe na odmor, ulaže. Onda do godine, a malo me ovo, pa onda još 2 sobe, pa još malo, pa nasprat kuću, pa na 3 sprata kuću. Mi smo svi išli u moje vrijeme, bez žena, a danas sve uze djecu i ženu i ode. Ode u Englesku, u Irsku, ode u Njemačku. Ćaća umro, nema penzije više i taj danas mladi naraštaj kupi čitavu familiju i ode. Ja sam vidio šta je bogat čovjek. O njemu uvijek malo. Dijete će se god rodi, to ostane njeme u krvi. Kaže, more živit gdje hoćeš, ali svoj rodno mjesto i djetinjstvo uvijek nosiš u srcu. Način života koji je bio uvjetovan sezonom kretanja za ispašom zajedno sa stokom iz nizinskih krajeva u planinska područja je zapravo transhumantno kretanje, sezonsko kretanje, karakteristično za šire područje Mediterana pa i drugih krajeva Europe. To je inače baština koja nestaje danas, ali je bitna i s aspekta zaštite nematerijalne kulturne baštine. Još se sjećam svog pokojnog profesora Pere Marjanovića, od kojeg sam davno čuo jednu izjavu koja meni simbolizira sve ono što naš narod u Hercegovini jest. Žene su tkale na stanu, a muški u kamenu. Ta rečenica tako mi snažno opisuje svu tu stvarnost života koji je ovdje stoljećima bio. Surov, težak kao kamen, ali obrađivan srcem i dušom hercegovačke žene koja je u svoj toj neimaštini teškoći života uspjela tkati na svom stanu, praveći čuda. Svi ti vezovi, svi ti prelijepi dijelovi našeg odjevnog ruha nastali su kao plod ženine ljepote. U isto vrijeme čovjek, muž, snažni hercegovački, čovjek koji je stoljećima progonjen na ovim prostorima, ginuo kroz brojne ratove, on je obrađivao taj čvrsti kamen i tu je klesao sebe i klesao je našu nematerijalnu kulturnu baštinu. A danas sav taj kamen, svo to nematerijalno ruho koje je nastalo u tom kamenu, obrađuju članice i članovi kulturno-umjetničkih društava. Hrvatska amaterska kulturno-umjetnička društva u Bosni i Hercegovini okupljena su u zajedničku udrugu sa sjedištem u Mostaru, koja djeluje od 2000. godine. A 2008. u Širokom Brijegu osnovano je i društvo za digitalizaciju tradicijske kulturne baštine. Cilj osnivanja društva bio je davanje veće pozornosti prikupljanju, obradi, arhiviranju, kao i kasnijoj digitalizaciji sadržaja o nematerijalnoj kulturnoj baštini. Društvo je kasnije postalo član nekoliko međunarodnih i kao i domaćih asocijacija, a od prije 2 godine je i službeno akreditirana udruga pri Međunarodnom međuvladinu povjerenstvu UNESCO-a za nematerijalnu kulturnu baštinu za savjetodavna pitanja. Ima vrlo intenzivnu suradnju sa Filozofskim fakultetom Sveučilišta u Mostaru, sa Institutom za etnologiju i folkloristiku iz Zagreba, Institutom za proučavanje migracija iz Zagreba, kao i brojnim članovima krovnih udruga, odnosno asocijacija. Među njima to su Darjah EU, Ikarus, CIOF, kao i UHAKUT. Nastojanje društva za digitalizaciju tradicijske kulturne baštine je da u svojim projektima što je god moguće okupi veći broj baštenika elemenata nematerijalne kulturne baštine, znanstvenika, istraživača, eksperata, kako bi razmijenili svoja pozitivna iskustva, kao i dogovorili suradnju na realizaciji novih projekata. Cilj je
Da se ta baština sačuva, tradicijski plesovi, tradicijski napjevi, tradicijska glazbala trebaju se čuvati u izvornom obliku u onom mjestu gdje su oni i nastali. Dolazim ti rodni kraju, gleda njive kuće svoje, ma nigde žive duše, kako da te razveseli srce moje. Grabova draga mene zove, srce kuca, umirit se ne da, od Graca do Pologa sve bi zagrlio svoje. Kreni kolo, kreni bolje, joj milojanje moje. Kreni kolo, kreni bolje, joj milojanje moje. Ne mogu ti krenut bolje, joj milojanje moje. Ne mogu ti krenut bolje, joj milojanje moje. Kulturni amaterizam majka je naše nematerijalne kulturne baštine danas. Mi možemo u fragmentima, u segmentima, u običajima koji su se sačuvali do današnjeg dana negdje na izvoru biti kroz ovakve primjere kao što su misišta, gdje ljudi i dan danas dolaze i baštine tu tradiciju. Ali ne možemo se izuzeti iz trenutka vremena u kojem mi danas prebivamo. Ono naravno donosi neke nove trendove i neke nove načine življenja današnjeg trenutka i današnje kulture i ne trebamo to uopće zanemarivati, trebamo to prihvatiti takvo kakvo je. I mi smo svi na ramenima onih koji su živjeli prije nas baštinici te današnje tradicije. Valja imati čvrsta pleća i dalje, osnaživati ih u povratku izvoru, jer dok je izvora, te hrane, duha i volje, nit koja sve povezuje ne prekida se. Narod i dalje tka svoje ja. U sljedećem nastavku pogledajte. Nakon mise bi bila birska užina. Cicvara se pravila. Tu se upoznavale djevojke, momci, zamirali se, cure bukolu kolale. Brotnjaci bi izgonili vino. Kruna svega su te naše dvije autohtone sorte, to su bijela žilavka, crvena blatina. Pokrenuti jedan trend, novi trend učenja tih starih napjeva. Naši članovi folklornog ansambla izvode pjesme i plesove Zapadne Hercegovine. Na prvom mjestu je tradicija naša koju su naši stari nama ostavili i evo ja kao sad stari ostavljam ovim mladima da i oni imaju. Danas na Bilima, nedjelju po Petrovdanu, dođe nekoliko tisuća ljudi ovdje i vesele se i mole se dragom Bogu i druže se.